Pozdrav, ja sam inspektor Mihael, danas na pregledu imamo Peugeot 2008 iz 2015. godine sa pređenih 127.000 km. Radi se o 1.2 benzinskom motoru sa 60 kW upareno sa mehaničkim mjenjačem koji ima 5 brzina. Što se vozila tiče, vozilo je generalno jako dobrom stanju, izvana nema nikakvih oštećenja. Što se tiče dodatne opreme, izvana bih izdvojio prednja svjetla koja su dnevna LED te kratka svjetla ksenon. Svjetla za maglu, sa bočne strane bih izdvojio aluminijske felije, ovaj krom detalj na retrovizorima te krom detalj dole po pragovima. Također bih izdvojio da vozila ima tonirana stakla te da posjeduje krovne nosače. Što se tiče zadnjeg dijela, tu bih izdvojio da vozilo dolazi sa zadnjim parking senzorima. Što se tiče gepeka, gepek je prostran, ima dosta mjesta, te ima preklopiva zadnja sjedala koja se mogu podijeliti 2-1. Dakle, možete spustiti ili jedno ili dva. Radi se o Allure opremi, te su sjedala u koži i tapecirungu. Što se tiče prednje strane, vozilo dolazi sa sva četiri podizača stakala te elektronskih sklopnih podesnim zrcalima. Ovdje vidimo malo trošenje na koži. Također vozilo posjeduje ambientalno osvjetljenje po nebu vozila. Vozilo smo također provjerili našim dijagnostičkim uređajem te nismo otkrili nikakve nedostatke. Sad ćemo ga upaliti. Također bi još izdvojio da vozilo dolazi sa dodirnim ekranom i navigacijom te automatskom klimom. Što se tiče vozila izvana, još smo ga provjerili našim uređajem za mjerenje laka te nismo otkrili nikakve nedostatke, sve do 200 je prvi lak. Vozilo će biti objavljeno putem Neostara, te ga je moguće kupiti putem financiranja i ostvariti jamstvo. Vidimo se na pregledu. Pozdrav!